Nakon Isusovog raspeća, vjerske vođe su otišle do upravitelja i rekle mu: Gospodine, sjećamo se da je taj prevarant, kad je bio živ, rekao da će uskrsnuti nakon 3 dana. Došli smo da vas zamolimo da postavite stražare na grob, tako da njegovi učenici ne bi mogli da mu ukradu tijelo i kažu: uskrsnuo je, kao što je i rekao. U tom slučaju ta nova laž bi bila opasnija od prethodne. Upravitelj reče: vi imate stražare, idite i čuvajte grob kako vam volja. Vjerske vođe čvrsto zatvoriše ulaz u grobnicu i postaviše stražu. Idućeg dana, Marija Magdalena, koju je Isus oslobodio od 7 demona, i Marija, Jakovljeva majka, odoše da pogledaju grobnicu. Odjednom nastade jak zemljotres, jer je sa neba sišao anđeo, otišao do grobnice, otkotrljao kamen i sjeo na njega. Njegova pojava je bila kao munja, a odjeća mu je bila bijela kao snijeg. Kada su ga vidjeli, stražari su se toliko uplašili, prestravili, da su postali kao mrtvi. Anđeo je ohrabrio žene rekavši: ne bojte se. Znam da ste došle radi Isusa koji je razapet. On nije ovdje. Uskrsnuo je, kako je i rekao. Uđite i vidite sopstvenim očima da je grobnica prazna. Idite brzo učenicima i recite im da je Isus ustao iz mrtvih. On je na svom putu za Galileju, ide ispred vas. Uzbuđene i sretne, 2 žene se požuriše da odnesu ovu vijest ostalim učenicima. Isus je proveo 40 dana sa svojim učenicima, tokom kojih im je dokazima potvrdio da je ustao iz mrtvih i da je on zaista Krist, koji je ispunio sva proroštva koja govore o njemu od postanka vremena. Prije nego što je uznesen na nebo, rekao im je: ja imam svu vlast na nebu i na zemlji. Zato vam kažem da idete i učinite sve narode mojim učenicima, krsteći ih uranjanjem pod vodu u ime Oca, Sina i Svetog Duha. I učite ih da izvršavaju sve što sam vam zapovjedio. Ja ću biti s vama u sve dane, čak do svršetka svijeta. Poslaću vam silu sa neba, Duha Svetog kojeg je Otac obećao i koji će ostati s vama. Nakon što je ovo rekao, uzdiže se na nebo pred njihovim očima. Šta shvatamo o Isusovom uskrsnuću? Šta Isusova smrt i uskrsnuće znače za čovječanstvo? A šta za tebe lično? Kako im je Isus mogao reći: bit ću s vama do svršetka svijeta, i u isto vrijeme ih ostaviti i otići na nebo? Koja bi bila sudbina čovječanstva da Isus nije umro na križu i ustao iz mrtvih?